Dubravici krenula aglomeracija. Načelnik ističe, građani u financiranju priključaka ne sudjeluju izravno. Posebna regulacija prometa u Pušći uslijed aglomeracije. Načelnik Prelec smatra da je doseljavanje u Brdovec plod sve boljih uvjeta života u općini. Jan Dupelj na prvenstvu Hrvatske za mlađe kadete osvojio srebrnu medalju. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Započeli su radovi na aglomeraciji u općini Dubravica, a načelnik Marin Štritov otkrio je detalje. Napominje da građani u ovom projektu u financiranju priključaka ne sudjeluju izravno. Prema planu, radovi na aglomeraciji u Dubravici trebali su krenuti u ožujku, ali su započeli ranije i toko općinske zgrade pa nadalje prema Bobovcu ni Skumrovečku cestu. Pripreme su počele i na Starini, dakle dole u kraju Gornjem Dubravičkom, gdje bi isto svaki čas trebalo to krenuti. Tako da evo, čeka nas dugo, toplo ljeto, bit će tu puno radova, puno će biti raskopanih ulica, ali eto, to je, moramo tu na neki način se s time pomiriti kako bismo naravno digli standard naših stanovnika na jednu novu razinu. U ovom projektu građani ne sudjeluju direktno u financiranju priključaka kao što je to bilo u nekim drugim izgradnjama kanalizacije u okruženju. Ovo je projekt financiran iz europskih fondova otprilike oko 71%. Tu su se uključile Hrvatske vode, dakle oni sudjeluju u jednom postotku. Ministarstvo regionalnog razvoja se uključilo sa 10 milijuna kuna nedavno. Tako da eto, ostalo je nešto što će pripasti, dakle, financiranju iz kredita. To je ona naša komponenta, dakle, svih nas jedinica lokalne samouprave koje sudjelujemo u aglomeraciji. Komunalno poduzeće se u to ime zadužilo 40 milijuna kuna. Aglomeracijom nije obuhvaćeno cjelokupno područje jer, kako kaže načelnik, to nije bilo moguće ni realno, budući da pojedine ulice imaju premalu potrošnju i premali broj stanovnika. No napominje da oni koji neće biti priključeni ne trebaju brinuti. Moram jasno i glasno napomenuti da će ići druga faza, odnosno da se priprema projektiranje druge faze. Dakle, to je ta kapilarna mreža koja će ići u drugoj fazi i svakako će biti kroz dogledno vrijeme i taj dio spojen i riješen. A dok se ta druga faza ne realizira, svi korisnici, dakle svi stanovnici koji neće biti u ovom momentu prikopčani, imat će uslugu po istoj cijeni kao i priključeni. Imat će uslugu ispumpavanja tih svojih septičkih jama po istoj cijeni. Stanovnici Dubravice trebat će se prilagoditi trenutnim radovima koji će nakon završetka biti na korist žiteljima općine Dubravica. Radovi na aglomeraciji u Pušći ušli su u daljnju fazu. Nastupila je stoga i posebna regulacija prometa, a i javljaju se određene neprilike po pitanju energenata. Teške okolnosti stvara voda jer prije nekoliko dana došlo je do poplave. Aglomeracija u Pušći došla je do možda najzahtjevnije dionice. Na redu je prekopavanje ispod mosta, dok kroz samo križanje prolaze podzemni kablovi, telefon, voda i struja. Tako je nenamjernim okolnostima došlo do puknuća vodovodne cijevi. Nije ni bager bio toliko kriv i sam gospodin koji radi na bageru, nego se jedan dio lapora, jer je dosta i teški zemlja ispod, je odronuo se i pao baš na cijev s vodom. Evo i ovim putem želim se zahvaliti Pušćanima na strpljenju. Dobra većina Pušćana je ostala bez vode, ali evo, vodovod Zaprešić je uspio to sanirati u što kraćem roku. Tako da molim i na strpljenje u buduće, ako bi došlo do ovakvih izvanrednih situacija koje se tiče nestanka vode. Moramo biti strpljivi, kanalizacija je neke kao je u današnje vrijeme apsolutno normalno, potrebno i jednostavno bez toga se ne može, pa tako da evo, na kraju kad to sve se završi, ja mislim da ćemo svi skupa lako zaboraviti ove neke sitne nedostatke i koje smo imali probleme. Očekuje se da će posebna regulacija prometa trajati barem do kraja ožujka. Dečki predviđaju nekih 5 tjedana minimalno kopanje po Magdalenskoj, ako će sve biti ići kak treba. Kako je već rečeno, radi se o tlu od laporaste zemlje, stoga iz tog razloga postoji mogućnost da će se kopanja po Magdalenskoj ulici produžiti. U općini Brdovec povećavaju se stambeni kapaciteti uslijed velike zainteresiranosti mladih obitelji za doseljavanjem. Stambeni kompleksi rade se na 2 lokacijama, a u planu je i treći.
Načelnik Brdovca Alen Prelec iznimno je zadovoljan sve većim doseljavanjem u općinu koje prati izgradnja stambenih objekata i naselja. Intenzivno se radi, evo i gospodin Mihaliček Voladučev je stvarno pre jedno mini naselje, prekrasno sa stanovima, sa jednim zgradama koje imaju smisla, ovdje nisu niti predimenzionirane, lijepi nogostup, cesta, javna rasvjeta, sve onako kako u stvari bi trebali izgledati jedno moderno naselje. Radi se i na puno mjesta, obiteljske kuće se rade i u Brdovcu, i Laduću, i Šenkovcu, stare kuće se obnavljaju, uređuje se, znači dolaze nam novi građani, mahom su to male, mlade obitelji, ima i starijih ljudi, svi su dobro došli u Brdovec. Načelnik smatra da je doseljavanje plod sve boljih uvjeta života koji se stvaraju u općini Brdovec. Kompletna infrastruktura, dobre škole, vrtići su razlog zbog čega ljudi se doseljavaju u Brdovec. Nismo gotovi i dalje moramo raditi na još više nogostupa i boljim cestama, još moramo proširiti vrtić u Brdovcu, to nam je sad plan, moramo obnoviti i školu u Šenkovcu i proširiti je. Znači to je sve jasno rezultat toga doseljavanja i mladih ljudi koji ovdje imaju djecu i koji, za koje su potrebe evidentne. Ali radimo na tome da jednostavno, evo, u danas sutra bude Brdovec još jači, još više, sa više broja stanovnika, ali i sa više mladih, jer samo mladi nam mogu donijeti perspektivu. U skorije vrijeme očekuje se i početak realizacije već odavno planiranog projekta stambeno-poslovnog kompleksa Januševec. Sad planiramo, evo, ja bih rekao možda u godinu i pol dana početi sa izgradnjom novih zgrada, novog središta općine, općinske zgrade i svih onih sadržaja javnih i društvenih koji bi omogućili još kvalitetniji i bolji život u općini Brdovec, da evo počinjemo da nađemo investitora, a pregovaramo s nekima od njih i da Brdovec bude još jači, još bolji i sa još kvalitetnijom životom. Općina Brdovec privlači ljude koji ne žele živjeti u gradskoj vrevi, ali blizina i odlična prometna povezanost ipak im omogućuje brz dolazak do Zagreba. Član atletskog kluba Fit iz Zaprešića Jan Dupelj osvojio je srebrnu medalju na prvenstvu Hrvatske za mlađe kadete. Taj veliki rezultat ostvario je u utrci na 800 metara, a uspjeh je još i veći kada se zna da je pred Janom još jedna godina u ovoj dobnoj kategoriji. 11-godišnji Jan Dupelj vratio se sa srebrnom medaljom oko vrata s prvenstva Hrvatske za mlađe kadete. Bio sam u dvorani na Velesajmu na prvenstvu mlađih kadeta na 800 metara. I kak je prošlo, te neke dobre rezultate? Pa dobro, bio sam drugi i jako sam zadovoljan. Jan je, ajmo reći, naš prvi atletičar zapravo u klubu, jedan od prvih, od prve generacije koji je se upisao. Aktivan je već na trenizima sigurno 3 godine, znači baš je krenio u prvom mjesecu 2019. Trenira uz treninge što imamo u klubu, trenira i sa mnom individualno, to jest po individualnom planu. Samim time i su rezultati ti koji jesu. Jan trkačke gene nosi u obitelji, pa je i to dovelo do toga da se trčanjem počne baviti od rane dobi. Pa moj stric je prvo počeo trčati, pa sam onda ja probao kad sam bio jako mlad, pa mi se svidjelo. Lijepo mi je kada trčim, volim taj osjećaj, kada mi je teško čak i to. Od samog početka bilo je vidljivo da je Jan iznimno talentiran trkač. On je, ajmo reći, da je već očekivanja ispunio. Prošle godine je bio treće mjesto za limače na prvenstvu Hrvatske u krosu i bio je jedan od najboljih limača u Hrvatskoj, ako ne i najbolji. Ove godine, znači evo, za svoje godište, ili mlađe kadete su 2009. 2010. godište, Nova koji je pobjedio, koji je prva Hrvatske je 2009. godište, a Jan je 2010. Tako da, ajmo reći, u svom godištu je i dalje ostao najbolji. Jako je lijep osjećaj biti među najboljima u Hrvatskoj. Pa želio bi biti što bolji moguće i osvajati prva mjesta. Jan je dječak koji vrlo čvrsto stoji na zemlji, po kojoj se za svoje godine iznimno brzo kreće. Te ako ovako predano nastavi raditi, uspjeh i svjetla budućnost neće izostati.
Tijekom vikenda nas na području Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje uglavnom oblačno vrijeme. Ponegdje može pasti malo kiše. Najniže temperature iznosit će minus 2 Celzijeva stupnja, u Zagorju i do minus 4, a najviša dnevna ići će do oko 9 Celzijevih stupnjeva, u Zagorju do 7. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Informativni program Televizije Zapad ponovno pratite u 20 sati kada je na redu Zapadni dnevnik. Do tada, lijep pozdrav!